Čestitamo sretnom dobitniku i novome milijunašu iz Nedelišća, koji je u igri Loto 7 od 39 osvojio skoro 6 milijuna kuna. Srećković, samo takav. Sreća postoji. Listić. Zvuču ti se brojevi, dobiješ jackpot. Ko traži, taj dobije. A mi igramo dalje, jer ove subote super sedmica je 29 milijuna i 200 tisuća kuna. Hrvatska lutrija, više od igre.